Dobrodošli u novo izdanje emisije iz srca Europe, iz otvorenog studija Europskog parlamenta u Strasbourgu. Lijep pozdrav. Danas ćemo razgovarati o političkoj participaciji mladih. Domaćin posjete mladih Europskom parlamentu je hrvatski eurozastupnik Karlo Ressler, kojeg pozdravljam. Dobrodošli. Dobar dan. A njegovi i naši gosti u emisiji su Tena Peričić, polaznica Političke akademije Zaklade Hrvatskog državnog zavjeta te direktorica Turističke zajednice Novog Vinodolskog. Dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa. I Petar Vranjković, predsjednik mladeži Hrvatske demokratske zajednice grada Zagreba. I vama srdačna dobrodošlica. Hvala lijepo, dobar dan. Lijepo vas je vidjeti ovdje u otvorenom studiju Europskog parlamenta u Strasbourgu. Gospodine Ressler, važnost uključivanja mladih u političke procese na svim razinama, od lokalne preko nacionalne pa do europske. Imamo čitav niz uspješnih primjera s lokalne razine, na primjer Ivan Radić u Osijeku. Uspješni primjeri s nacionalne razine su ministar Ivan Malenica, nikad veći broj mladih koji odgovorno i predano radi za dobrobit Hrvatske. A na europskoj razini primjer ste vi i vaš kolega, zastupnik Sokol. Koje su zapravo vaša razmišljanja o političkoj participaciji mladih u Hrvatskoj i Europi? Dobar dan još jednom prije svega. Nema nikakve dileme da je važno poticati generalno političku participaciju, ali pogotovo političku participaciju mladih. Danas, u vrijeme kada je, nažalost, i zbog nekakvog medijskog okruženja, politika, nažalost, došla na nekakav zaoglas kao nešto daleko, kao nešto prljavo, kao nešto što praktički dokazuje da netko od mladih ko se želi baviti javnim angažmanom, javnim poslom, pa i politikom, zapravo takva je nekada, nažalost, percepcija, kao da to dokazuje nekakav njegov slab integritet ili nedostatak sposobnosti za nešto drugo. Mislim da je to duboko pogrešno prema i mom iskustvu i razgovora i susreta i aktivnog kontakta, suradnje sa mnogim mladim ljudima diljem Hrvatske, u svim hrvatskim krajevima. Vidi se da je situacija stvarna, poprilično drugačija, da je činjenica da mladi koji se odluče angažirati prije svega u svojim lokalnim sredinama, onda i nacionalno, jasno i na europskoj, mogu značajno doprinijeti. Nekada sa svojom energijom, nekada sa svojim posebnim znanjem, sa svojim činjenicom da se danas suočavaju teže nego možda neke druge generacije i da bolje svakodnevno osjete sve te promjene kojima svim intenzivno svjedočimo. I zbog toga je i moja nekako poruka svima da se pokušaju uključiti, da pokušaju doprinijeti prije svega brigom o svojoj zajednici, na početku lokalnoj zajednici, ali i generalno, jer sam siguran da mladi itekako imaju što ponuditi. Hvala, gospodine Ressler. Evo da pitamo mlade naši iz Hrvatske. Koji su zapravo ključni izazovi mladih generacija u Hrvatskoj danas? Pa evo, još jednom ću vas pozdraviti i zahvaliti se na pozivu u emisiju. Pa evo, zapravo izazova je jako puno, ali to je ono što nam donosi današnje vrijeme, jer se vrijeme stvarno jako promijenilo. Promjene su velike i dinamične, znači više ništa ne traje onako dugo kao prije. Mislim da je i korona donijela sa sobom isto jedan totalno drugačiji kontekst nego što je to bilo do sada, tako da izazova ima jako puno. Tu je i demografija i obrazovanje, školovanje mladih, ali mislim da je ono što je jako dobro da na nacionalnoj razini jako dobro reagiramo na sve te izazove, tako da evo vlada kroz niz mjera pokušava pomoći mladima, pa evo tako i kroz stambene kredite da se riješi taj problem stanovanja i demografije. Vidimo da se danas mladi manje odlučuju i za djecu, sve se to nekako promijenilo, ali evo i kroz to i obrazovanje i znači da se pomaže i poticanje zapošljavanja. Evo 58% više mladih je zaposleno na neodređeno, povećale su se i studentske satnice, evo i sama dolazim iz sektora turizma, tako da vidim kolika je razlika studenata danas koji se zapošljavaju u odnosu na vrijeme kada sam ja bila student i mislim da je to jako, jako bitno i da zapravo time i potičemo mlade da ostanu u Hrvatskoj, jer mislim da stvarno im imamo šta ponuditi, ali ono što je bitno, uvijek moramo razmišljati što mi možemo dati našoj zemlji, ne uvijek tražiti da se nama nešto da, nego kako je Kennedy rekao, vidjeti što mi možemo ponuditi za boljitak ove zemlje. Kaže Tena Peričić, a što kaže Petar Vranjković? Pa mislim da
problem mladih generacija u Hrvatskoj je raznolik, međutim kada bi morao izdvojio bih možda demografiju, stambeno zbrinjavanje i obrazovanje kao neke tri najbitnije. Što se tiče same demografije, znači vidimo da se nalazimo u jednom trendu starenja populacije i smanjenja nataliteta. Međutim, to je potrebno onda uložiti dodatna sredstva i mjere kako bi omogućili mladim obiteljima i podršku već mladim roditeljima da oni osiguraju svoju obitelj i da imaju svoj dom za početak. I kako bi povećali rast nataliteta. Što se tiče stambenog zbrinjavanja, to je isto jedan veliki izazov kod mladih generacija. Smatram kako bi tu bilo potrebno, s obzirom da su cijene nekretnina danas otišle u nebesa, potrebno osigurati ulaganje u izgradnju jednih, ajmo reći tako, socijalnih stanova za mlade obitelji kako bi im mogli i mjere stanovanja koje su prikladne kako bi mogli osigurati ovaj stabilan dom za početak za osnivanje vlastite obitelji. A što se tiče samog obrazovanja, vidimo da je to temelj za uspjeh budućim generacijama i to je potrebno naravno ulagati u modernizaciju obrazovnih programa te još više pospješiti suradnju između srednjih škola i fakulteta, odnosno obrazovnih institucija sa tvrtkama kako bi oni omogućili mladim osobama praksu, odnosno kako bi oni svoje vještine naučili i kako bi ih mogli plasirati na tržište rada. Hvala lijepo, vrlo zanimljiva razmišljanja. U razmjeni sa drugim mladima u Europi prepoznajete li zajedničke teme mladih ili postoje neke koje su možda specifične i posebne samo za mlade u Hrvatskoj? Pa evo, onoliko koliko imam informacija, mislim da su u stvari problemi vrlo slični na svim razinama i evo, dodatno još spomenut možda i za te migracije, upravo zato što mladi ljudi teže nekakvom boljitku i misle da je možda izvan zemlje drugačije, ali mislim da se svi suočavamo sa sličnim problemima i da zapravo svi možemo s njima izaći na kraj i zapravo jako dobro izlazimo. Ono što je još jako možda bitno za spomenuti je da su mladi postali sve svjesni klimatskih promjena koje evo utječu na nas, kako sam i rekla, najviše to vidimo i kroz sektor možda turizma gdje se zapravo sve okrenulo, a znamo da najviše ovisimo o vremenu. Tako da se i kroz to vidi koliko u stvari mladi moraju početi razmišljati vrlo široko i koliko ih je zapravo okolina na to i naučila. Hvala gospođo Peričić. Gospodine Vranković, vi dolazite iz najvećeg hrvatskog grada, iz glavnog grada. Kakva su vaša iskustva u suradnji s mladima iz drugih metropola? Da li su i tu slični problemi ili mi imamo možda neke posebne probleme? Mislim tu prije svega posljedice potresa u Zagrebu. Pa tako je, tu ste u pravu, ali također mislim da svaka država članica ima svoje neke posebne teme koje treba rješavati, ali u globalu možda jedan od najvećih problema, a što se tiče i ostalih država članica, je ta što imamo dosta poražavajući podatak što se tiče mladih osoba koji su zainteresirani, odnosno nisu zainteresirani za uključivanje u politiku. Mislim da bi na tome trebali jako poraditi, s obzirom da je Hrvatska najmlađa članica Europske unije. Dakle, mi smo ušli u Europsku uniju 2013. godine, što je danas već punih 10 godina. Kada je to sve krenulo, zainteresiranost građana u Republici Hrvatskoj bila je oko 20%. Na prvim redovnim izborima za Europski parlament 2014. godine taj trend je malo porastao i bilo je oko 25%. Dok je na zadnjim izborima za Europski parlament 2019. godine taj trend porastao za još 5%, te iznosio 29%, znači možemo reći 30%. Tako da mislim da je to neka zajednička tema svih mladih u Hrvatskoj i Europskoj uniji na kojem bi se trebalo poraditi, jer mi moramo shvatiti i objasniti ljudima da izbori za Europski parlament, dakle to nisu neki drugorazredni izbori, znači to su jako, jako, jako važni izbori i moramo ljudima objasniti da oni biraju zastupnike koji će u narednih 5 godina u Europskom parlamentu štititi interese i Republike Hrvatske i Europske unije. Evo, spomenuli ste izbore, pa koje teme iz pozicije mladih bi trebale prevladavati u kampanji za europske izbore u Hrvatskoj, a možda i vaše razmišljanja za europsku razinu?
Pa evo, mislim da su to upravo i oni izazovi koje smo u biti spomenuli na početku i da je tu i to obrazovanje i demografija i sve što sa sobom nosi. Ono što je bitno možda spomenuti da mladima stoji na raspolaganju i mogućnosti stažiranja i zapošljavanja u Europskoj uniji, odnosno u institucijama Europske unije. Isto tako, evo, polaznica sam i političke akademije, tako da mogu reći da je to isto jedan jako dobar korak ka vlastitom usavršavanju, ne samo osobe kao političara, nego zapravo i osobe i njenih kvaliteta što se tiče javnog nastupa i recimo nekakvog menadžerstva. Tako da mislim da su ti izazovi koje smo u biti, s kojima se mladi susreću u Hrvatskoj, koji su njima bitni, s kojima se oni poistovjećuju, jako bitno njih komunicirati da se oni u biti i na europskoj razini isto tako suprotstave. Vaše razmišljenja, dakle, koje teme bi trebale biti glavne na izborima, pogotovo iz perspektive mladih, koje bi trebale prevladavati u predizbornoj kampanji i da li postoje možda i nekakve zajedničke teme mladih u predizbornoj kampanji na razini cijele Europe? Pa ja bih svakako to pitanje riješio tako da bi možda napravili neku analizu javnog mijenja. Dakle, napravili bi neku analitiku gdje bi proveli mišljenje mladih osoba u Republici Hrvatskoj i onda bi za početak pobrojali sve teme koje njima prvo padnu na pamet. Dakle, damo im 7 sekundi da naprave, koje teme im padnu na pamet. To bi bilo jedno rješenje, a drugo rješenje odmah vezano uz to bi onda napravili da po prioritetima naprave prioritetnu listu koje teme bi bile za njih najbitnije i koje bi se trebali rješavati. Ali s obzirom da se danas nalazimo u vremenu kada je i Rusija napravila invaziju na Ukrajinu, stavio bi naglasak na teme za sigurnost, za obranu, te također možda po meni i migracijske teme, te svakako teme za umjetnu inteligenciju na koje je sad naglasak, a bit će i u budućnosti. Hvala vam lijepo. Koje bi vaše bile 3 teme? Evo, vaš kolega je rekao 3 teme udarne za Europski parlament, ovako spontano. Evo, obrazovanje, demografija i ekonomija, zapošljavanje, recimo nekako. Odlično, hvala. Gospodine Ressler, možemo vam reći samo hvala na vašem angažmanu tijekom mandata u Europskom parlamentu za mlade iz Hrvatske i za mlade u Hrvatskoj. Slobodan sam to reći u ime brojnih mladih koje ste pozvali u studijski posjet, kako u Europskom parlamentu u Briselu, tako i u Strasbourgu. Na stotine mladih prošlo je kroz hrvatsku delegaciju EPP-a i bilo u bliskom kontaktu sa uredima naših zastupnika i članovima vaših kabineta i ureda i zato vam još jednom iskreno hvala. Do kraja ovog mandata je ostalo još nekoliko mjeseci. Gospodin Ressler, koja vam je aktivnost, zbivanje ili susret tijekom ovog mandata bio možda posebno važan, bitan i na kojeg ste možda posebno ponosni i želite možda podijeliti s mladima u Hrvatskoj? Generalno je riječ o suradnji, o kontaktu, o tisućama razgovora u svim dijelovima Hrvatske, po Europi. Mislim da je uz naš posao i ovdje u Strasbourgu i u Briselu važan dio zadatka europarlamentaraca koji dolaze iz Hrvatske biti prisutni na terenu, biti prisutni u različitim događajima, konferencijama, suradnjama. Mislim da smo to kroz sada 5 godina dobro ostvarili, pogotovo sa mladima. Ono što veseli je nekakvo razmišljanje koje je možda nekada i neortodoksno, ali gdje kroz jednu posebnu energiju, kroz jednu inovativnost možete čuti nešto što možda ne bi bilo moguće čuti na nekakvom ovako uobičajenijem panelu. Mislim da je to ono što je dobro, da je to ono što obogaćuje, ali jasno da je bilo dobro i pozitivno da su i ovdje u Strasbourgu, u Briselu mnogi mladi dobili priliku barem vidjeti kako to izgleda ili kroz stažiranje, rad u mom uredu ili uredu kolega, ali isto tako i kroz posebne programe posjetitelja i ovdje u Strasbourgu i u Briselu. Zaključno nekako čini mi se da je bitno pokušavati mladima koji jesu također vrlo raznoliki, pokušavati im objasniti sve te prednosti Europske unije, prednosti koje naše članstvo u Europskoj uniji Hrvatskoj pruža. Čini mi se da su mladi poprilično dobro oko velikog dijela toga informirani.
bez obzira što je nekako cijelo vrijeme i prevladavajuća javna percepcija da mladi nisu u tome, da mladi ne prate. Moje iskustvo je da je to poprilično različito, poprilično raznoliko i da jako varira. Međutim, ono što je činjenica je da danas praktički sve velike odluke, velike politike koje se događaju u Hrvatskoj su povezane ili isprepletene sa politikama ovdje koje se donose u Europskoj uniji. Zbog toga je važno da nove generacije također preuzmu tu odgovornost i nekako riješe se tog omalovažavanja koje nažalost postoji kod jednog dijela javnosti i pokušaju zasukati rukave i napraviti ono što je moguće i na lokalnoj i na nacionalnoj i na europskoj razini. Kaže Karlo Ressler, hrvatski zastupnik i član HDZ-a u Europskoj pučkoj stranci, najvećoj grupaciji u Europskom parlamentu. Hvala na gostovanju u emisiji, kao i vašim i našim gostima u emisiji, a bili su to Tena Peričić, polaznica Političke akademije Zaklade Hrvatskog državnog zavjeta, te direktorica Turističke zajednice Novog Vinodolskog, i Petar Vranjković, predsjednik mladeži Hrvatske demokratske zajednice Grada Zagreba. Našim gostima, zastupniku Ressleru, želim puno uspjeha u radu u Europskom parlamentu za dobrobit svih naših građana Republike Hrvatske, kao i mladim gostima u Hrvatskoj da ukažu na bitne argumente te potaknu, a animiraju svoje bližnje, svoju generaciju da izađu ove godine ne samo na parlamentarne i predsjedničke, nego i na europske izbore. Poštovani slušatelji, poštovani gledatelji, zahvaljujemo na pozornosti i interesu. Ja sam Alen Legović, ostanite nam vjerni dalje, pratite nas i na kanalu YouTube. Vidimo se i čujemo uskoro. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.